koja je pretvojena Dragi gosti i domaćini ove izložbe, pozdravljam vas u Muzeju učiteljske kulture i zahvaljujem vam se na dolasku. Danas imamo izuzetnu čast otvoriti izložbu, prvu izložbu Muzeja grada Zagreba, Muzeju učiteljske kulture, i to arheološku izložbu iz ciklusa Zagreb i sve pod naslovom Mali predmeti velike priče. Autorica izložbe je naša kolegica, moja kolegica sa studija, Aleksandra Bugar, viša kustosa Muzeja grada Zagreba. I evo, ovdje ćete na videu vidjeti da zapravo ti elementi koji su nas povezali su krenuli upravo sa prostora koji danas priča priču u našem muzeju. Sa prostora Muzeja grada Zagreba, iz samostana Klarisa, iz Popovog tornja, kada smo mi kao studenti 1991., 2., 3. istraživali upravo na tome prostoru. Kasnije smo imali priliku vratiti se na Vučedol, istraživati tu i kreirati nove sadržaje, pa i ovaj muzej koji evo svake godine ugosti barem jednu prekrasnu izložbu koja govori o baštini Hrvatske, ne samo u arheološkom smislu, nego i u raznim drugim aspektima. Arheološka baština je izuzetno značajna za naš muzej, za promociju ne samo našega kraja, nego čitave Hrvatske, i nadam se da će biti prilike i u budućnosti na taj način surađivati. Pozdravljamo ovdje danas po prvi puta i novu ravnateljicu Muzeja grada Zagreba, doktoricu znanosti Aleksandru Barbek-Slana, koja nam je sa svojim muzejskim timom sada u prvoj varijanti u manjem opsegu, ali radujemo se najavljenom posjetu čitavog kolektiva, došla na otvorenje i evo, koja će nam reći nekoliko riječi. Biće mi čast da nas pozdravite i da najavimo našu buduću, nadam se, uspješnu suradnju. Hvala lijepa. Iznimno čast i veselje mi je da vas mogu danas pozdraviti tu u ime Muzeja grada Zagreba, na kojem sam čelu tek 3 mjeseca, pa će tome primjereno biti kratak i moj govor sada. Zahvaljujem kolegama iz Muzeja učiteljske kulture da su nas pozvali, to jest da su kolegice sa njezinim izložbom pozvali kod vas. To je naravno nastavak, to jest početak naše suradnje, tako ću reći. I posebno mi je čast da sam zapravo mogu nazočiti na prvoj takvoj suradnji. Možda bi osim te važnosti arheologije i priča koje pričaju te predmeti ovdje predstavljeni, naglasila je činjenicu na koju sam ja posebno ponosna, iako s time nemam ništa, tek sam 3 mjeseca u muzeju, da muzej razmišlja osim o povijesti i o dostupnosti povijesti ranjivim skupinama, pa je ta izložba kao i sve ostale naše izložbe važna i zbog toga. Pa bi tako naglasila da imamo tu i kolegicu Lajner koja je bila počela sa tim projektima kod nas i sad je to vrlo uspješno preuzela Aleksandra Bugar i vjerujem da ćemo osim na području arheologije, povijesti i tako dalje raditi na tome i u buduće. Hvala svima, evo, veselim se našoj suradnji u budućnosti i vidimo se uskoro. Hvala vam najljepša. Naravno da sama naša muzejska zgrada u izgradnji je već mislila na ranjive skupine i mi smo ponosni da ova izložba je još jedna dodatna razina uspješnosti u dostupnosti svih sadržaja muzeja i baštinskih sadržaja svim ranjivim skupinama. U tome nam pomažu evo i naši arhitekti, naši suradnici, također Ministarstvo kulture, ali i grad Vukovar. Pa evo, zamolit ću pročelnika za društvene djelatnosti, gospodina
Josipa Paloša da nam kaže par riječi i evo pozdravi naše drage goste iz Muzeja grada Zagreba. Hvala lijepo na pozivu, prije svega i sve vas skupa pozdravljam ispred grada Vukovara u ime gradonačelnika Ivana Penave, posebno ravnateljicu Muzeja grada Zagreba sa svojim timom kojim želim lijepu dobrodošlicu da se ugodno osjećaju u našem gradu. Evo, zahvaljujem se na što ste nam omogućili i našim građanima da će imati ovu priliku vidjeti ovu prekrasnu izložbu. Drago mi je da će biti omogućeno i ranjivim skupinama i evo, kao što je ranije rečeno, nadam se da je ovo početak lijepe suradnje dugi niz godina koja nam slijede. Hvala. Ovdje su naši kolege muzealci iz Gradskog muzeja Vukovara i kolege iz turističke zajednice, brojni građani, ali i članica i predsjednica našeg upravnog vijeća koje prate naš rad dugi niz godina. Evo, zamolila bih gospođu Marić, predsjednicu našeg vijeća, da nam također zaželi dobrodošlicu našim kolegama. To nije prva izložba u Vukovaru, naime prošle godine je bila jedna također inkluzivna izložba u Gradskom muzeju Vukovar, ali evo, možda će posvjedočiti svojim riječima koliko je zapravo ta inkluzivnost značajna i na koliko mi upravo u ovom prostoru na nju i računamo. Pa evo, izvolite. Naravno da sve naše aktivnosti su daleko protkane jednom mrežnom povezanošću ne samo naših vukovarskih muzeja, nego i pojedinačnih kolega, a i evo muzeja iz drugih krajeva Hrvatske. Sve se to temelji i na predratnoj suradnji kroz različite programe, ali naravno da je taj intenzitet se izuzetno pojačao i naglasio nakon rata, kada je i Gradski muzej Vukovar bio u prvenstvu, smješten u muzeju Nimara, kada smo razvijali niz suradnje između muzeja, zagrebačkih muzeja i drugih muzeja u Hrvatskoj, a gdje smo zapravo sa kolegama iz različitih struka i razvijali, pomagali si u prezentaciji kulturne baštine Hrvatske, ali i Vukovara. Gotovo u vrijeme kada smo bili u prvenstvu i kada smo koristili neki nalazi koji su ali i arheološke, ali i druge, znači i etnografske, i povijesne, i arheološke, koji su se iz ranijih vremena čuvali u tim muzejima u Zagrebu. I ono što se kasnije razvijalo, dok smo bili u prvenstvu, pa onda znači na našem povratku, gdje su ti kolege intenzivno radili prvo na podršci koju su nam davali, na razumijevanju, ali isto tako i popunjavanju građe za naš stalni postav koji je ostao bez velikog dijela naših zbirki. I to nas onako čvrsto veže u toj međusobnoj suradnji i potpori, tako da su te naše veze izuzetno snažne i jake i to je jedan vrlo snažan temelj za svaku buduću suradnju i aktivnost. Izložba našega stvarno poznatog kipara Mladena Mikulina u realizaciji Lajner, dakle bila je prošle godine kod nas isto tako sa ovim pismom i bila je dostupna i slijepim sa načinima interpretacije kroz video projekcije i imali smo stvarno zadovoljstvo ugostiti sve te skupine, a i u našem stalnom postavu, znači u promišljanju na pristupnosti postava ranjivim skupinama se isto tako vodilo računa i sve je to zapravo danas moguće. S obzirom da se naš muzej otvorio 2014. znači da su pripreme bile daleko prije, to se i vidi koliko je zapravo se razmišljalo unaprijed i kada su se postavljali temelji za ove muzeje. Tako da evo, meni je posebno zadovoljstvo biti članicom upravnog vijeća Arheološkog muzeja Vučedolske kulture, pa evo, ulogom i predsjednicom, jer mi je to zapravo jedan nastavak naše suradnje, s obzirom da je Mirela bila kustos Gradskog muzeja, da je onda preuzela ulogu ravnateljice Vučedolskog muzeja i da je sa nama zajedno i sa doktorom Durmanom i cijelom tom ekipom intenzivno radila i surađivala zapravo na pronalaženju materijala na Vučedolu, zatim u koncepcijama i razvoju Vučedolskog muzeja i danas intenzivno radi na tom velikom projektu nastavka
izgradnje treće faze Muzeja Vučedolske kulture sa svim sadržajima sa kojima ćete se vinuti, pa ja više ne znam dokle jer ste sve nagrade osvojili i šta još pred vama stoji u budućnosti u sljedeće 3 godine. Dakle, pozdravljam svakako goste naše i tu